Dakle, na koalicijskom sastanku raspravljali smo naravno i o odluci Ustavnog suda. Dakle, moram istaknuti evo, da je još 2010. godine Ustavni sud u svom izvješću o nejednakoj težini biračkog glasa zapravo utvrdio da imamo nejednakost po broju što se tiče broja birača po izbornim jedinicama. Do danas je zapravo ta jednakost, odnosno nejednakost, narasla do te mjere da zapravo imamo povredu načela jednakog biračkog prava kao što je utvrdio Ustavni sud u današnjoj odluci. Sukladno toj odluci, Ministarstvo pravosuđa uprave će zapravo krenuti sa pripremama izmjena Zakona o izbornim jedinicama, naravno poštujući stav i mišljenje Ustavnog suda koji još trebamo naravno analizirati i u narednom razdoblju, a to je sigurno do 1. listopada, ćemo pripremiti i donijeti izmjene i dopune Zakona o izbornim jedinicama.